Glasnina. Kreirajmo dom zajedno. Dolaskom hladnih dana imamo potrebu sve više boraviti u svom domu, a posebno u spavačoj sobi u kojoj provodimo puno vremena i spavamo. Zato bi spavaču sobu trebalo urediti, prilagoditi svojim potrebama i urediti je da nam bude to oaza mira i mjesto sigurnosti gdje smo zaštićeni od vanjskog svijeta. Za toplinu, dojam topline, vizualni dojam. Biramo lampe, biramo i boje koje unose toplinu svojim vizualnim dojmom. Svijeće, dekice, foteljica je uvijek dobro došla u spavačoj sobi gdje možemo čitati, pokrit se dekicom i tako ujutro pit kavicu. Funkcionalno u smislu udobnosti biramo i madrace i jastuke, poplune prema svojim potrebama i temperaturi koju imamo možda u prostoru. Kod madraca i kreveta je najbitnija udobnost. Neki ljudi vole mekše madrace, drugi vole tvrđe, ali i zbog možda nekih zdravstvenih problema se isto prilagođavaju potrebama korisnika. Ako se ima prostora, naravno, sa obje strane bračnog kreveta imati noćne ormariće sa rasvjetom. Također tepihe, uvijek je dobro ujutro kad se probudimo bosom nogom stati na mekani tepih. U ovoj varijanti izabrala sam ove poplune sa dvije strane. Učinila mi se dobar izbor da bi povezala tapetu i sve to nekako stvorila jedan lijep cjelinu, jednu vizualnu lijepu. Tu je i drugi dio posteljine. Evo sad vidite i ovu drugu stranu, drugo lice, koje se jako lijepo ovako nadovezuje jedno na drugo. Njima ćemo pridodati još i dekorativne jastuke koji nam dobro dođu ako želimo preko dana malo prileći, a također i povezati sve to u jednu lijepu vizualnu cjelinu. Ja sam izabrala zlatne detalje, pa tako i zlatne jastuke koji će doprinijeti malo luksuznijem i glamuroznijem dojmu u spavačoj sobi. Ugođaju, odnosno toplini u spavačoj sobi, doprinose i tepisi. Evo, mi smo ovdje izabrali dva ova mekana u neutralnim tonovima. I tu je jedna foteljica koju smo izabrali, koja se odlično uklapa vizualno u ovu cijelu priču. Rasvjeta u spavačoj sobi je jako bitan detalj, tako da uvijek je dobro imati noćne ormariće sa lijepim lampama. U ovoj varijanti mi smo izabrali lijepe posebne lampe sa zlatnim detaljima koje smo uklopili u cijelu ovu vizualnu priču sa zlatnim jastucima. I za kraj smo ostavili detalje kojima smo povezali sve u jednu cjelovitu priču, vizualnu. Stavili smo tu jednu skulpturicu koju smo povezali sa sjenilima od lampe. Tu je i cvijeće koje uvijek dobro dođe, unosi svježinu u prostor i tako. I stavili smo naravno puno svijeća koje svojim prisustvom u prostoru unose ugođaju topline, donose ugođaj topline. Izabrala sam nježne pastelne tonove ružičaste boje koja je onako donijela jednu nježnost, jedan fini dojam ženske sobe. Poigrala sam se različitim teksturama materijala što je unijelo jedan dodatni dojam topline, pletene dekice, mekani jastuci, krzneni tepisi.